Lijepi pozdrav, evo javljam se sa Monumenti i otoka Katarine. Kao što sam rekao u prijašnjem videu, pustit ćemo 6 mjeseci pa ću opet napraviti isti krug da vidimo kakav se to pomak napravio u tom međuvremenu. Kao što možete vidjeti, sama marina iza mene je puna. Investitor je u međuvremenu dobio uporabnu dozvolu nakon što je postavio ova 4 gata u vodi. Dobio je uporabnu dozvolu da smije smjestiti 242 brodice u samu marinu u vodi i 42 suha veza. U onom tamo dijelu napravili su parkirna mjesta, 202 parkirna mjesta. Prema otoku Katarini, znači most je osposobljen, gotov je, i na samom otoku Katarini oni popratni objekti, recepcija, tuševi, WC-i, kafe, bari, i to je već u funkciji. Ono što sam ja mogao čuti po gradu što se priča da ovi prostori koje će Končar dati u zakup nekim firmama kao što su suvenirnice, šopovi, dućani opremom za brodove i nautiku, da se doslovce toliko koje će uspjeti to dobiti kako bi eto ovdje otvorio svoju trgovinu ili restoran. Tako da potražnja za ovim je jako velika. Ono što piše u projektnoj dokumentaciji, znači ovo je prva faza izgradnje same marine. U onoj drugoj fazi, znači dolazi, bi trebalo biti ukupno 400 mjesta za 400 brodova u vodi i u moru, i s tim da bi trebalo biti 1100 suhih vezova, znači tamo u daljini. Da, s time da i u onoj drugoj fazi, u onom dijelu gdje smo vidjeli, gdje su rušili onu staru austrougarsku zgradu, tamo treba doći hotel, znači to je u onoj nekoj drugoj fazi. U onom tamo dijelu sad sam primijetio da su asfaltirali, završili su. Ovo isto tako dio je potpuno gotov. Tako da idemo u onom dijelu pa ćemo vidjeti kako je ovoga tamo stanje, šta se tamo napravilo tih 6 mjeseci. Evo, kao što možete vidjeti, ono stražarsko mjesto, ona kućica je još uvijek ostala. Ovaj dio je znači asfaltiran, sad lijepo, potpuno novo. Ovo još uvijek stoji ovako, jadno, devastirano, propalo. I sad idemo prema onom dijelu gdje se gradi trenutno podzemna garaža. Tu me baš neki dijelovi zanimaju, zato što ukoliko ste gledali onaj prijašnji video kad sam se vraćao sa pulskog lukobrana, tad sam začuo na toj strani, na Monumenti, neku eksploziju, nešto se je isprašilo, pa me zanima šta su to radili, šta se to događalo. Ono što čitam iz novina je da, nažalost, investitor nije uspio ishodovati neku građevinsku dozvolu kako bi smio rušiti ove zgrade lijevo i desno. S tim ima nekih određenih problema, mislim nema problema, nego će radovi malo kasniti, investicija će biti puno veća, zato što sad ovdje mora izgraditi podzemnu garažu ispred onog hotela, ona će biti ispod razine mora. Tako da, vjerojatno, ta priča, ti poslovi će biti nešto skuplji i nešto će duže trajati kako bi to došlo. Evo, među vremenom možemo vidjeti da su ovdje postavili ove velike dizalice, kranove, i može se i vidjeti da se već betonski radovi odvijaju na veliko. Idemo s ove strane pa ćemo ići tamo na lijevu stranu prema mostu i prema otoku Katarini. Da, ovdje je već plato izbetoniran i neki stupovi su već postavljeni. Ali meni se ta eksplozija čula ovdje negdje. Bojim se da je to negdje u blizini onih skloništa gdje sam bio. A
mislim da s ove strane baš nemamo šta vidjeti. Ne, ovdje baš nemamo šta vidjeti, jedino ako možemo napraviti cijeli krug okolo pa možda da to vidimo. Čuju se ljudi, radnje dan. Ovaj dio je navožen, jel tako? Ovo nije bilo tako, ovo su navozili ovaj dio prema moru. Znači ovdje čak neka cesta kao dolazi. Da, tako je, ovdje uređuje ovaj dio. Znači nasipaju dio plaže do mora. Da, da. Tako da, evo vidimo neki pomak. Evo nas danas i na ovom dijelu. Znači ono što smo vidjeli što su zadnji put iskopali. Sad ovdje u dubini već nešto rade. Ne znam da li smijem baš ući unutra. Piše ovdje da su zabranjen pristup nezaposlenima. Ali evo ovako ću u međuvremenu postaviti se ovaj veliki kran. I da, evo, unutra se odvijaju betonski radovi. Tako da vidim da je ovdje pumpa, da ovdje ispumpavaju vodu, vjerojatno i dolazi podzemna voda pa imaju muku oko toga, tako da vjerojatno da ovdje izvlače vodu. Idemo prema otoku Katarini da vidimo malo tamo kakva je situacija. Pošto zadnji put ovdje je pisalo da je pristup zabranjen, ali pošto sad nema nikakve table, mislim da mi ne bi trebao niko reći da ne smijem prema tamo. Evo iz onog prijašnjeg videa možete vidjeti kad sam se vraćao sa pulskog lukobrana, to je ono tamo. Da, da, vidite da ispumpavaju vodu iz same rupe i da je puštaju nazad u more. Evo me na otoku Katarini. S ove strane možete vidjeti isto jedan dugačak gat koji je postavljen. On zadnji put nije bio ovdje. Ovo je sad pogled prema monumenti. Imamo par, tu je jedna brodica ovdje na suhom vezu. Idemo onaj tamo dio sad desno prvo da vidimo šta je to tamo, kako to tamo izgleda, pa ćemo napraviti krug. Jer svaki put kad dođemo ovdje bura puša, neko ko je nikad nije bio u Puli mislit će da ovdje puše bura 365 dana u godini i da je uvijek lijepo sunčano, ali da uvijek puše bura, da je uvijek kao hladno, osjećaj hladnoća, a uopće nije tako. Aha, ovdje se izvode još uvijek neki radovi, vidi se da je skela još okolo. Ovdje je bio prije veći objekat, koliko se ja sjećam, prije par godina. Tu je bio neki veliki hangar. Sad njega više nema. Ovdje isto ima jako velik broj parkirnih mjesta. Fino travica, okoliš, hortikultura je riješena. Lijepo to izgleda. Ovo smo vidjeli zadnji put da je bila skela ovdje, da se radila fasada. Ovdje je toalet neki. I ne znam šta će ovdje biti. Ne piše ništa, prostor je unutra prazan, vidim. Zaključan i gore vode stepenice. Mislim da je to stara zgrada, samo je obnovljena. I ovdje su napravili, znači, malo za sport i rekreaciju. Odbojka na pjesku. Idemo ovdje samo do samog kraja.
Ovo ravno ispred nas je trgovački centar Max na Stoji i tamo malo još imamo par kuća, tamo do one kuće koje zadnju vidite i u nastavku, znači ovo prema na desnu stranu je sve Muzil i tamo u daljini možemo vidjeti i pulski lukobran koji sam posjetio u prijašnjem videu. Ide neka velika brodica pa ćemo malo posnimiti i čekati. Vidim onih meduza opet ima. Kažu da su otišle, da su nestale, ali vidim ih opet ovdje. Evo na trenutak samo vidi se ove bijele točkice. Ha, u daljini, iz daljine ovako daleko koliko ja mogu pročitati, piše Queen Eleganza, eleganca, Italijan, a ne, naša zastava je, hrvatska je zastava. Lijepa jahta. Dobro, idemo dalje. Da, i moram pohvaliti, i brodogradilište Uljanik ima opet neki veliki brod na doku, opet se tamo nešto radi na veliko, svaka čast za pohvalu. Ovdje imaju neke agregate, ne znam šta ljudi rade. Ovaj dio je još uvijek, taj plato je prazno. Sad, da li će ovdje biti suha marina, ali čisto sumnjam, ovdje je možda malo predaleko da bi to ovdje napravili. U drugom dijelu, u drugoj fazi izgradnje one suhe marine, ona bi trebala biti tamo na onoj strani od 1100 mjesta. Ali ovdje, kao što vidite, još uvijek je prazno. Tako da ne znam šta će ovdje napraviti. Ajde, vidjet ćemo opet za 6 mjeseci šta će se pomaknuti. Končar je najavio samo da će do iduće turističke sezone puno tih radova opet u toj drugoj fazi biti ili završene ili pri kraju. Tako da, eto, pa ćemo obići opet, pošto je sad kraj 9. mjeseca, možemo obići recimo u 5. mjesecu ću opet ovoga proći. Pa da vidimo čisto šta se je to izmijenilo u tom periodu. I ovo vam je otok Andrija. Ovdje imate jednu fortifikaciju. Možete samo malo vidjeti da se ovoga izvire van beton iz same ove šume. S one druge strane oni iz Uljanika čuvaju neke nabacane željeza i tako, pa malo možda ružnije izgleda iz smjera grada, ali s ove strane čisto obraslo i ne vidi se ništa. Ovo ovdje fortifikacija imala veliko značenje za vrijeme Austro-Ugarske monarhije. Ona je štitila, znači, ulazak neprijateljskog broda u Pulski kanal. Znači, ona je bila jedna od glavnih, ukoliko bi došlo do toga da su one fortifikacije promašile i nisu uspjele obraniti, to jest neutralizirati neprijateljski brod, ona bi to odradila zadnje. Znači, nema šanse da uđeš u Pulski kanal do kraja. Pulski kanal dugačak je 4,5 km, znači od samog pulskog lukobrana gdje sam bio, pa skroz sve tamo do arene, do one druge marine je 4,5 km dužine. Evo. Evo vidimo, ovaj veliki plato je stvarno prazan. Nikakvih instalacija nema da bi recimo bilo da se nazire neki, samo je tamo onaj jedan hidrant, to je sve. Ali ovdje baš nema ničega, tako da vjerojatno ili parking ili, a možda neka montažna hala ili tako nešto. Na onoj 3D vizualizaciji što je Končar stavio na internet, vidi se da ovdje ima puno više objekata nego što ih je sada, tako da može biti da će doći nešto montažno brzo.
jer se vidi sad odavde evo Uljanik i brod na doku. Da, na otoku Katarini sam ovaj put, prvi put od kad pratim ovo gradilište, tako da prije je bilo tamo natpis, kao što sam rekao na samom mostu, da je pristup zabranjen, pa eto, ispoštovao sam to da to tako bude, da ne bi neko rekao poslije da sam snimio nešto što kao nisam smio ili tako nešto, pa pošto su sad tamo makli tu oznaku i vidim da se ljudi kreću i da se voze kao što vidite ovdje, mislim da mi sad ne bi trebao niko ništa prigovarati. Evo, tamo sam krenuo danas ujutro i danas sam i sad sam na očuku. Ovo mislim da je upravna zgrada, vidim da tu dosta dolaze djelatnici unutra, pošto je radni dan. Ovdje ovo neko veliko parkirno mjesto, kao da je mjesta su za autobuse, vidite da su linije jako dugačke. Tako da bi to moglo biti da je to za autobus. Inače, novo otvorena marina ima naziv Polesana. Tako su je nazvali i evo ovdje možete vidjeti i natpis da je, piše njeno ime. Ovo su malo veće jahte. Njemačko-hrvatska zastava. Ima, ne ide neki ronioc. Negdje. Onda se obuko. Evo, sa zadnjeg videa odjavu sam napravio na onoj strani, tamo gdje je onaj zeleni svjetionik mali. A sad se nalazim, znači, kod crvenog svjetionika na drugoj strani. Ovdje je more. Prilično duboko, tako da se ovdje mogu siriti sve ove velike jahte. Idemo prema kraju, idemo na onu stranu vidjeti da li nisu slučajno zatvorili onaj potkop što je bio tamo gdje sam zadnji put ušao unutra, onaj u obliku slova U, onaj mali na samom izlazu iz vojarne, pa idemo to posnijem da vidim da li nije slučajno to zatrpano. Šteta bi to bilo, Talijani su se mučili to kopati i prokopavati mjesecima da bi danas neko to zatrpao samo tako i rekao, ona ništa, to nama ne treba. Evo me na skoro pola mosta prema Katarini, pa ću se da posnijem da vas pitam kako vam se sviđa sa ove strane pogled. Znači ona tamo marina je gotova. I idemo prema ovom dijelu gdje su sada izvode radovi. Šteta što prije nekih 15-16 godina kad sam ovdje prolazio ovim mostom nemam nikakvu snimku da vam mogu ovoga pokazati ono kao prije i poslije. Naime, u ono vrijeme ovaj most imao je, hajmo reći, možda 60-65% rupa, a ostatak je bio samo beton gdje se mogao prolaziti, tako da baš si morao biti oprezan i prolaziti oprezno, po noći nikako, tako da striktno po danu da vidiš kud hodaš, jer puno toga je bilo
nevjerojatno kako je izgledao. Tako da kad ga danas pogledam ovakvog, ne mogu se začuditi da je od onog rugla ipak uspjelo da je ostao i da su ga ovako obnovili, da je funkcionalan. Tad nije bilo ni ograde. Bilo su tu neke rupe ovako otvorene, po svakih 3-4 metra neka rupa, možda 2 metra sa metar, pa tako da si morao ići malo lijevo, malo desno, baš ono ko Hugo kad je skakao po trašnicama. Pa čisto da snimim samo šta ljudi rade. Je li tako? Evo ljudi rade. Napravili su, vidim, neku dobru hidroizolaciju dolje, da ne bi kapilarne vlage ulazile unutra. Sad se postavlja armatura i vidite koliko su ušli ovdje u stijenu unutra, koliko je prokopano u samu dubinu toga. Imaju vjerojatno ispod, imaju problema sa vodom, pa to rješavaju. Ali svaka čast, ajde. Vidjet ćemo nakon 6 mjeseci kako stanje ide. Dečki potrolje. Evo, toliko za ovaj put. Prošao sam taj isti krug što sam prije 6 mjeseci. Mogu se vidjeti, znači, neki značajni napreci na samom gradilištu. Asfaltiran je put od same kapije do Katarine. Na Katarini vidjeli smo samo da je ostala još jedna skela na jednom objektu, tako da će vjerojatno u tih 6 mjeseci to biti završeno. Most je potpuno gotov, onaj novi gat je isto postavljen sa vanjske strane mosta. Vidjeli smo one dečke koji tamo rade dole, ovoga, baš su nekih 7-8 metara ispod tla, tako da ćemo proći opet za 6 mjeseci pa ćemo vidjeti gdje su došli, dokud su se ovoga uspjeli popest, da ne budu tako u toj rupi. Mada im sad na neku ruku i ovo odgovara, puše vani bura, a oni su dole, tako da su zaštićeni. Ali sve o svemu, dobro, ok. Evo vidite, novi ovaj asfalt, sve skroz do dole. A ništa, eto. Proćemo negdje u 5. mjesecu 2023. pa ćemo vidjeti sam napredak toga. Nadam se da bura neće puhat, pa ćemo malo sa dronom opet dignut. Mislim da sad nekih velikih ni promjena sa dronom iz zraka ni nema. Jedino što se mogu vidjeti ove brodice, ali to se vidilo i ovako, tako da ne treba forsirati. Ništa. Ostanite dalje na kanalu i uskoro se vidimo na nekom novom zanimljivom mjestu. Lijep pozdrav do tada.